Zagorje moje, otkud ljepote tvoje, aj to u tebi ima i čini nas ponosnima. Drage pedašice, prištimani pedaši, za Prišiću je kraj osnovne škole Antuna Augustinčića otprta nova školska dvorana. Bili smo i s Amboličima na obilježavanju obljetnice osnivanja drugog zagorskog partizanskog odreda. Budite s nami, lučite nas! Osnovna škola Antuna Augustinčića iz Zaprešića ove godine slavi 167. rođendan. Prije rođendana zapravo imamo veliku čast i veselje za otvoriti našu novu sportsku dvoranu i to je ono zbog čega smo i danas ovdje. Ono što meni kažu Zaprešćani preko 20 godina, ja sam ovdje 16, tako da smo je doista dugo čekali, ali evo napokon smo i doživjeli to da imamo ovako prekrasnu i velebnu dvoranu. Za našu školu će to stvarno puno značiti. Prvo, evo, samo primjer, učenik drugog razreda je jedan dan rekao: mama, ovaj tjedan smo imali 3 puta tjelesni u dvorani. Znači, to je samo pokazatelj koliko je djeci nedostajao prostor za tjelesnu i zdravstvenu kulturu, a sada oni to doista imaju. Međutim, ne samo za djecu u našoj školi, za satove tjelesne i zdravstvene kulture, nego ova dvorana će poslužiti svim ljubiteljima sporta u gradu Zaprešiću. Mene je posebno drago da ovdje u našem starom dijelu Zaprešića otvaramo ovu prelijepu trodjelnu sportsku školsku dvoranu. Do sada je ovdje bila iza nas jedna mala dvorana koja ničim nije zadovoljavala uvjete za fizkulturu kakove su danas potrebite, a u skladu sa našim zakonima. Ono što je posebno volio reći da je ova dvorana koja je rađena jasno dobivenim novcima na javnom natječaju, ponosim se da je gradila i zaprešička tvrtka. Svakako zahvaljujem Županiji Zagrebačkoj na čelu sa županom Kožićem na sufinanciranju ove dvorane kao takove. Ovo je vrijedni objekat preko 25 milijuna kuna i je objekat rađen po svim iskustvima modernih tehnika, a kada je riječ o sportskim dvoranama, dovoljno je reći da je i jedna solarna elektrana na vrhu same dvorane koja je i za snabdijevanje električnom energijom, uz jasno sve ostale bitne segmente same kvalitete dvorane. Ova dvorana, osim samog onog školskog, sportskog segmenta, ima i ovaj drugi dio, Zapriče poznati kao grad sporta. On se otvara ovdje i za naše športske klubove, ali i za naše građanstvo, za sve one koje se sportom žele baviti iz rekreacije. Možda ima ovdje simbolike. Evo, sa nama je ovdje prisutni državni tajnik iz nadležnog ministarstva. Dakle, u novoj financijskoj omotnici konačno i programi obrazovanja i sami škole, izgradnja škola ulazi u financiranje Europske unije. Ne sumnjam da će naša prva nova ili dvorana ili škola biti građena iz europskih novaca. Dakle, svaki kraj završetka ove dvorane je neki novi početak. U našem i novom programu i projektu je nova zgrada osnovne škole. Iz jednog razloga što zaista ulagati u djecu ne košta, ono vrijedi, ono je ponos i čast. Evo, mi u gradu Zaprešiću ponašamo se na taj način i zato me ovaj današnji čin i ovo današnje otvaranje dvorane čini posebno sretnim i veselim. Dakle, kada govorimo o samom financiranju, jednu trećinu je ili nešto malo manje financirala Zagrebačka županija, iako je grad Zaprešić osnivač same škole i dvorane, nije Zagrebačka županija, ali zahvaljujem da je gospodin župan i županija prepoznala, a prepoznaje županije u okviru izgradnje škole i sportskih dvorana potrebe naše djece i zbog toga bih rekao da ta sinergija kako našeg grada, tako i čitave županije, mislim da može biti primjer. Ja ću reći da Zagrebačka županija niz godina, a to već 20-a koliko sam župan, ulaže značajni iznos sredstava kako izgradnju škola i sportskih dvorana na području naše županije. I sagradili smo ih preko 60, no još uvijek nedostatno, nadamo se da ćemo takvim tempom i dalje, ali ovog časa je realizacija jedan program koji je preko 140 do 150 milijuna kuna, baš za izgradnju sportskih dvorana i škola. Neke su evo već u fazi završetka. Te škole koje se grade su škola u Luci, škola u Pušći, sportska dvorana u Klinča Selima, pa u Bistri, pa u Ivanić gradu.
treba započeti izgradnje škole u Strncu i još drugi projekti koji se iz ovog financiraju. Mislim da je to stvarno pokazuje koliko županije skrbi o kvaliteti učenja naših đaka. Ja se nadam da nakon ovog, ali i drugih projekata i programa, posebno kroz ovaj dio plana obnove i oporavka, gdje će se moći graditi i dvorane i škole bez domaće komponente, što je značajno za sve nas općine i gradove i županije, i da ćemo time moći biti još učinkovitiji. Ono što također želim reći, da u našoj županiji dosta puta ima slučajeva gdje i gradovi i županije sudjeluju u investiciji, tako je lakše, zajednički učinimo više u nekim i EU sredstvima, posebno ono što se radi oko energetske učinkovitosti. To smo prošle godine završili projekte vrijednosti preko 60 milijuna kuna, što znači da, evo, kad samo ove brojke malo složimo, govori o tome da su značajne ulaganja. Ovdje u Zaprešiću, evo, za ovu športsku dvoranu, čuli ste, trećinu sredstava uložila je Zagrebačka županija, bez obzira što formalno, pravno i ne bi bila naša obaveza, no sigurno županija je sveobuhvatna i gradovi, oni koji su samostalni osnivači i tamo gdje nisu, skrbimo da bude pristup dobar. Ako budemo dovoljno odgovorni i savjesni i pronicljivi, ministar znanosti i obrazovanja, profesor dr. Radovan Fuchs, u svibnju je posjetio grad Zaprešić i najavio je aktivnosti koje su predviđene nacionalnim planom oporavka i otpornosti, gradnja i dogradnja škola i predškolskih ustanova, kako bi stvorili jednake uvjete u osnovnom obrazovanju za cijelu Republiku Hrvatsku, jednaku dostupnost, jednake standarde. Grad Zaprešić i Županija Zagrebačka mogu biti ponosni na ovakav novi športski objekat koji diže razinu kvalitete nastave tjelesne i zdravstvene kulture, ali i općenito pedagoški standard u Zaprešiću, u gradu kojem se ostaje. Evo, to je nešto što ministarstvo podupire, pozdravlja i potpomagaće i dalje kroz sve aktivnosti koje ima kao središnje tijelo državne uprave nadležno za poslove znanosti i obrazovanja. Jedna od zanimljivosti vezanih uz izgradnju ove dvorane je i tada nije bilo dodatnih troškova. Dodatnih troškova nije moglo biti jer smo prvi puta i mi, a i grad Zaprešić raspisali javnu nabavu po sistemu ključ u ruke. Tako da u cijeni koja je bila predviđena po, znači, javnoj nabavi, u toj cijeni je izgrađena dvorana. Mislim da se radila neki 12 mjeseci, morao bi točno vidjeti, ali od naših cirka 50 djelatnika koji su zaposleni, koji su prolazili kroz sve faze radova, bilo je tu zaposleno dovoljno kooperanata raznih struka. Sad recimo negdje 150 ljudi je sigurno defiliralo kroz ovaj objekat. Imamo trodijelnu dvoranu, cirka nekakve 2000 kvadrata. Popratni sadržaj od 1000 kvadrata gdje su svlačionice, spremište, sve ostalo, tuševi za djecu. Na obroncima Ivanšice u mjestu Belec obilježena je obljetnica osnivanja drugog zagorskog partizanskog odreda. 1943. 5.10. tu je na ovom mjestu osnovan zagorski partizanski odred od građana ovog područja Zagorja. I u čast na osnivanje, spomen na taj dan formiranja partizanskog odreda, mi se svake godine u ovo vrijeme nalazimo na mjestu u Sambulićima. Možda ako možete reći nešto o samom odredu, koliko je boraca bilo? Te informacije o broju boraca ne znam, inače na ovom području tu ispod možda 50 metara rođena je moja punica, tako da je ona tu iz Sambolića, a supruga ona je sa Špirane Zbrijega, tako da na revolucionarnim mjestima Hrvatskog Zagorja su preci moje supruge i supruga. A moji preci su oni dosta daleko od ovdje. Što reći zapravo danas o ljudima koji su bili partizani, o samom njegovanju uspomene na njih? Pa, žalosno je da u srednjim školama da preko 60% učenika smatra Jasenovac, da, odnosno ne smatra Jasenovac logorom.
to je sramota ne samo za građane Hrvatske, nego i za državu Hrvatsku, a da ne govorim o tome da u Poljskoj svake godine djeca od prvog razreda osnovne škole polaze i idu u logor u Auschwitzu. A kod nas pojma nemaju da šta je bilo i šta se dešavalo u Jasenovcu, Jadovnu, Danici, Jastrebarskom i drugim logorima na području NDH. Što zapravo reći o partizanskom pokretu? Prije svega, danas je velika obljetnica. Formiran je drugog zagorskog partizanskog odreda 5.10.43. godine. Je zapravo nakon pokušaja 42. kad je formiran prvi, kad je bio razbijen, 43. godine bila vrlo aktivna i u Drugom svjetskom ratu bile su velike ofanzive, a 205 zagorskih muže je ovdje na ovom mjestu formirali odred sa dva bataljuna i treba reći da je bio prvi zapovjednik bataljuna Josip Špiranec, da je politički komesar bio Josip Vidiček, a interesantno da je zamjenik političkog komesara bio prvi hrvatski predsjednik dr. Franjo Tuđman. Prema tome, to je jedan povijesni podatak koji je izuzetno bitan u kontekstu da je naš prvi hrvatski predsjednik se pridružio partizanskom pokretu i da je partizanski pokret i antifašistička borba zapravo Hrvatsku stavila na kartu antifašističke koalicije i borba naših ljudi protiv jedne umjetne tvorovine koja se zvala NDH, koja je napravila ogromna zla i ogromne štete Hrvatima i hrvatskom narodu. Tako da sa zadovoljstvom mi je danas sa antifašističkim borcima položiti ovdje cvijeće i spomenuti se i zapaliti lampuše i spomenuti se tih sjajnih zagorskih mužov koji su i 43. godine i 42. i 41. pojedinačno znali prepoznati kaj je pravica i stati na pravu stranu u tom Drugom svjetskom ratu. Zapravo možda bi mogli čak reći da je partizanski pokret bil temelj na kojem je kasnije stvorena i sama Hrvatska država. Dobro, tu je Ustav Republike Hrvatske vrlo jasan i Ustav iz 74. godine koji je definirao na neki način granice tadašnjih republika unutar Jugoslavije je zapravo na nama i omogućio na neki način pravno mogućnost osamostaljenja i eto, zgleda u Zagorju mi ipak smo područje u kojima se rađaju veliki ljudi, jer vođa antifašističkog pokreta i predsjednik Jugoslavije bio Josip Broz Tito iz našeg Kumrovca, prvi hrvatski predsjednik i vrhovna zapovjednik oružanih snaga u Domovinskom ratu je bio dr. Franjo Tuđman iz Velikog Trgovišća i kako mi u Zagorci u šali znamo reći, nadamo se da se sljedeći predsjednik Republike već i rodio. Zutra jutro bude prvi put zmrznulo ovo ljeto. Temperatura bi mogla biti oko -1 stupanj Celzijusa. Po danu bude došla do 13, a vrijeme bude lijepo, vedro i sunčano. K večeru bi se moglo malo i naoblačiti. Puhal bude veter od jutra zapadnih smjerova, a k večeru se bude obrnul na istok. Dragi moji, nadam se da vam se današnja emisija dopala. Če imate neke zapovedati ili bi šteli da neke dojden snimiti, lijepo bi prosili kad bi poslali elektronsku poštu ili nazvali na broj na ekranu. Isto tako morate znati da ak neke organizirate, a poziva ne pošljete, ne budete me vidjeli. A če poziv dobijemo, onda se morate i vidimo. I budite mi zdravi, mladi, lijepi i veseli. Vidimo se zutra u 3:15 i lučite nas. U očima